Ima, ja sam Mela. Mi smo Blizanke. Dragi gledatelji Dječjeg kutića, veliki pozdrav. Danas se nalazimo u Dječjem vrtiću Turanj, a sa mnom su danas novi klinci i klinceze spremni odgovoriti na moje uistinu šašovo pitanje. Dakle, zna li netko mi reći što je to glazba? Goran. Ko? Goran. Koji Goran? Taj koji snima. On je glazba? Da. Plis. Ko mi zna na broja? Kog vi doma slušate? Ja slušam, ja imam muziku ko imam krave i tamo imam radio za pjesme kad mi radimo nešto. I onda slušamo pjesme i neka pjesma dođe lijepa i onda ja i moja seka pojesemo. Me se najviše sviđa uzbuna. Severine? I meni isto. Meni isto. Meni isto. Uzbuna, čuju se sirene. Uzbuna, nisi pored mene. Uzbuna, ove noći lude. Ove usne oče da te ljube. Gdje se sve glazba može slušati? Na radiju. Na radiju. Gdje još? Na radiju. Na kompjuteru isto. Na mobitelu. Na zvučniku. Ja imam, uvijek pustamo neke pjesme i neke lijepe pjesme. Ja, kad mi budemo u kući, onda ja mami velim i tati. Tata, ajde mi pusti neku pjesmu. On neće. Tata mi veli neće. I onda reče mami, mama mi da, pusti mi Zoriću i onda ja i Helena pjevamo Zoriću. Koliko često ti slušaš glazbu? Kad mi mama da. A koliko ti puta mama da? Puno. Jel mama ima ograničeno vrijeme kad ti možeš biti na kompjuteru? Koliko je to vremenski? Samo 5 sati. Samo 5 sati, tako je teta Danka dobra. Može se pjesma čuti na televiziji. Bravo. Na disku. Idete li vi u disku? Ja da. Ja da. Ja da. Ja idem kod Toplice. Ja idem. Ja idem kod Lorine. Ja sam išla na folklor pa smo imali disko u dvorani. Kako je to izgledalo? Daj mi malo opiši. Šta se to radi u disku? I imali smo kristalnu kuglu pa smo hvatali crvene točkice male. Jeste bili sokiće i grickalice papali? Da. Ja uvijek pitam mamu i tatu kad želi slušati narodne nošnje na kompjuteru, pa mi oni puste. Mogu se i pjesme čuti i na tabletu. Ne smijemo biti puno na kompjuteru, zato što je internet, su pjesme i ne smijemo puno biti, pa ćemo i ako puno budemo, onda ćemo izvući puno novaca na kompjuteru. Ja sam bio na jednom rođendanu i tamo smo imali disko i tamo smo imali grickalice i sve. Ja volim jesti grickalice, pa nekad na poslu jedem ribu. Kaj ti radiš? Ti si na poslu? Da. Maminom i onda kad ja i mama odlazimo na poslu, slušam Dinamo. Jedan dan smo ja i Šeka tražili radio i onda nam je mama uparila i onda je Šeka plesala i ja sam se cudio. Ja i Helena slušamo najbolje pjesme i... A koje su to najbolje pjesme? Kao Uzbuna i Zorica i nešto tako drugo. A u zoru Zorica me budi, opat ću pa cijelu noć je bio. Svako mi je kad se tajno ljubi, a ne bi slatko ne bilo da se nije krilo. A u zoru Zorica me budi, opat ću pa cijelu noć je bilo. Svako mi je kad se tajno ljubi. Čekaj.
Primijetili ste, dragi gledatelji, da svako zapravo pitanje moramo presjeći jednom pjesmu, što je sasvim u redu s obzirom na tematiku. A mene zanima, ko je bio ikad u životu na nekom koncertu? Ja sam bila na koncertu u crkvi u zimi za Božić. Sam bila kad su pjevali narodne nošnje u narodnim nošnjima. Ja sam išao na koncert Robbie Williamsa. Kako je bilo? Dobro. Je bilo puno ljudi? Ja volim kad Šešepar načelo. Kad je bila Nova godina, onda mi je tata pustio zoricu. Išao sam na koncert svoje susjede. Pa sam jahal konja. Ja sam išla s mamom na koncert i Darija je slavila rođendan i bilo je pjesma. Uzbuna, čuješ se sirene, uzbuna, čuješ se sirene, uzbuna, ove noći lude, ove usne hoće da te ljube, uzbuna, čuješ se sirene, uzbuna, nisi pored mene, uzbuna, ove noći lude. Pozdrav iz vrtića Turanj. Danas ćemo reći nešto o dječjim osipnim bolestima. Osipne, ili kako ih mi zovemo, egzantemske bolesti, češće su u djece nego u odraslih ljudi. Međutim, zbog sličnih simptoma, međusobno ih je teško razlikovati. Pa ćemo probati reći ponešto o svakoj od njih. Jedna od osipnih bolesti su i ospice. Ospice, ili mi ih zovemo morbili, vrlo su zarazna bolest uzrokovana virusom ospica iz porodice paramiksovirida. Virus u organizam osobe ulazi preko dišnog sustava i to kapljičnim putem iz nosa, usta, grla zaražene osobe. Nakon inkubacije od 7 do 14 dana dolazi do pojave prvih ili takozvanih prodromalnih simptoma. Javlja se povišena temperatura, malaksalost, gubitak apetita, te kateralni simptomi kao hunjavica, kašalj, često kašalj poput laveža psa, grloboja. Nerijetko se javlja i konjuktivitis, upala očne spojnice, a u krvnoj slici karakterističan je smanjeni broj leukocita. Četvrtog ili petog dana bolesti, dakle nakon ovih prvih simptoma bolesti, dolazi do pojave karakterističnog osipa. I to je upravo svojstveno za ospice, budući da se kod drugih osipnih bolesti ne prethode kataralni simptomi. Osip se prvo javlja najčešće i za ušiju i na čelu, a tijekom sljedeća 2 do 3 dana zahvaća redom lice, vrat, trup i ekstremitete. Osip je pjegasti, sitno crveni. Po njegovom izbijanju temperatura se obično spušta na normalnu, dok kataralni simptomi brzo prolaze. Specifično liječenje za ospice ne postoji, a eventualne bakterijske komplikacije se tada liječe prikladnom antibiotskom terapijom. Prije uvođenja sustavnog redovnog cijepljenja protiv ospica, ospice su bile gotovo obavezna bolest u djetinjstvu, tako da je više od 90% stanovništva bilo zaraženo do dobi od 20 godina. Danas su one relativno rijetka bolest sa sporadičnim javljanjem, a obolijevaju uglavnom dojenčad u vrijeme kad se smanji broj antitijela dobivenih od majke,
te kod onih osoba koje su odbile cijepljenje. U svijetu se, uglavnom zbog trenda necijepljenja djece, ospice javljaju u sve češćem broju, dakle i u manjim epidemijama, a nedavni primjer Sarajeva, gdje je bilo više od 300 djece oboljele od ospica, upravo govori o opasnosti od ospica kod necijepljenja djece. Druga od osipnih zaraznih bolesti je rubeola ili crljenac. To je isto akutna zarazna bolest uzrokovana virusom rubele. Bolest nije teška, a opći simptomi bolesti su oskudni. Međutim, medicinski značaj rubeole leži u opasnosti od infekcije trudnica i od trajnog oštećenja ploda, što se očituje prirođenim malformacijama. Prije ere cijepljenja, bolest se javljala sporadično, najčešće kasno zimi i u rano proljeće, i uglavnom su oboljevala djeca predškolske i školske dobi. Međutim, treba imati na umu da se i danas još javljaju pojedinačni slučajevi i manje epidemije. Ponekad čak i do 10% odraslih, može se reći, nije imuno na rubeolu, što se može tumačiti ili neprovedenim cijepljenjem ili gubitkom imunosti tijekom godina. Inkubacija rubeole traje između 2-3 tjedna i bolest počinje osipom uz povećanje limfnih čvorova iza ušiju i na zatilku, te mogućim povećanjem slezene. Osip prvo izbija na čelu, širi se na lice i iza ušiju, zatim se za nekoliko sati proširi po čitavom tijelu. Same promjene, dakle sam osip je ružičasti, svjetlo crven, svjetliji od ospica, i te promjene vrlo brzo blijede istim redoslijedom kako su se javljale. Najpouzdaniji kriterij za postavljanje dijagnoze rubeole je dokaz specifičnih protutijela u krvi prisutnih već u trenutku pojave osipa, i ona ostaju, dakle, ta protutijela u krvi do 3 mjeseca od trenutka infekcije. Liječenje rubeole nije potrebno dok se komplikacije tretiraju simptomatski. Zatim bih nešto voljela reći o vodenim kozicama. Vodene kozice ili varičela su blaga osipna dječja bolest, međutim nju karakterizira vrlo visoka zaraznost. Uzrokuje ju virus varičela zoster, koji kod osoba koje su preboljele vodene kozice može tijekom života dovesti do pojave takozvanog herpes zostera. Varičele su jedna od najčešćih dječjih bolesti. Osobito se vole širiti i brzo se šire u dječjim kolektivima. Šire se kapljičnim putem, preko zraka ili u kontaktu sa kožom zaražene osobe. Premda nije dio obaveznog kalendara cijepljenja, danas postoji i cjepivo dostupno je, dakle, za vodene kozice, koje značajno ublažava tijek bolesti. Inkubacija vodenih kozica traje između 10-20 dana. Bolest počinje obično sa povišenom tjelesnom temperaturom, malaksalošću i jednim karakterističnim osipom. Osip obično prvo izbija na trupu u obliku nekoliko malih crvenih točkica, papula, koje se ubrzo napune tekućinom, stvarajući male mjehuriće. Mi ih zovemo vezikule. Zatim se taj osip širi na vrat, vlasište, lice, da bi na kraju bile zahvaćene i ruke i noge. On može biti sasvim blag, međutim ponekad osip pokrije čitavu kožu. Kroz nekoliko dana mjehurići se raspuknu i stvaraju se krastice, koje polako tamne dok na kraju ne otpadnu, uglavnom u roku od neka 2 tjedna od početka bolesti. U liječenju se obično koriste opće metode ublažavanja svrbeža koji nastaje zbog osipa.
kao što su to kupke sa dodatkom kalijevog permanganata ili različiti losioni. Neko specifično liječenje nije potrebno. Isto tako teška bolest osipna je i šarlah. Međutim, među svim ovim virusnim bolestima šarlah je jedna bakterijska bolest. Šarlah ili skarlatina nastaje zbog utjecaja eritrogenog toksina što ga stvara bakterija streptokok pyogenes ili ga zovemo i beta-hemolitički streptokok grupe A, koji je inače uzročnik angine. Osip se obično pojavljuje nakon inkubacije vrlo kratke, od 3 do 5 dana, a može trajati i do tjedan dana. Najprije osip zahvaća vrat, trup i ekstremitete, dok su dlanovi i tabani obično pošteđeni. Osip je svjetlo crveni sa malim kvržicama nalik na brusni papir, a mogu se pojaviti i sitna točkasta krvarenja. Nerijetko se javljaju i karakteristične crvene linije na pregibima oko vrata ili laktova. Na licu nema osipa, ali se javlja crvenilo obraza sa karakterističnim bljedilom kože oko usana. Infekciju treba dokazati mikrobiološkom obradom, a terapija je antibiotska. Najčešće je to penicilin. Sljedeća od osipnih bolesti je infekciozni eritem, ili još poznata kao peta osipna bolest. To je osipna bolest laganog kliničkog tijeka koju uzrokuje paravirus B19. Najčešće oboljevaju djeca u dobi između 5 i 14 godina. Bolest se prenosi kapljičnim putem te preko krvi i krvnih derivata. Osip je karakterističan, krupno mrljasti, koji se javlja na mahove i u fazama. Smješten je pretežno na licu te na gornjim i donjim ekstremitetima. Kako se promjene šire, one se ispajaju, a u središtu dolazi do bljeđenja kože, pa dolazi do razvoja karakterističnog crteža poput zemljopisne karte ili mreže. Rijetko i na sluznici ždrijela mogu biti prisutne tamno-crvene mrlje. Liječenje u tipičnim slučajevima nije potrebno, dok mjere izolacije isto tako nisu potrebne zbog lagane prirode bolesti i zbog činjenice da su djeca zarazna i prije izbijanja osipa. I na kraju bih rekla nešto o trodnevnoj groznici. Trodnevna groznica ili trodnevna vrućica je šesta bolest, nazivamo ju još i egzantema subitum. Dakle, to je šesta od tradicionalnih dječjih osipnih bolesti. Uzročnik je bolesti humani herpes virus 6. Prije pojave osipa dolazi do trodnevnog povišenja tjelesne temperature. Nakon ta 3 dana visoke temperature javlja se karakterističan pjegavi crveni osip, prvo na trupu, da bi se zatim proširio na vrat, lice i ekstremitete. Osip ne svrbi, blijedi na pritisak, a po izgledu je nalik osipu kod rubeole. Izbijanjem osipa temperatura pada. Zbog bezopasne prirode i kratkog trajanja trodnevne groznice, obično se ne provode laboratorijske pretrage, a liječenje se svodi na ublažavanje simptoma snižavanjem povišene tjelesne temperature. Komplikacija u vidu febrilnih konvulzija i meningitisa javlja se zapravo vrlo, vrlo rijetko. Micek se rodio u jednoj od velikih kuća u gradu i nije još navršio ni godinu dana, a već je bio strahovito pametan i brz. Njegovo sjajno žuto krzno bilo je prošarano crnim i smeđim mrljama, a inteligentne oči blistale su zelenom bojom.
živio je s mamom i tatom u ovoj velikoj lijepoj kući. Bio je strašno neodoljiv mačić, ali i pomalo nestašan. Pa svi mačići su pomalo nestašni, jel da? Najviše od svega volio se igrati. Znao bi se zaigrati svime i svačime, što ga je katkad znalo uvaliti u nevolje. Baš se neki dan pokušao igrati s pčelom, ali ga je ona bocnula nekoliko puta u glavu. Miceka su ubodi strašno boljeli i trebalo je nekoliko dana da zacijele. Vidi kako je dobio kvrgice na glavi. Jedno jutro, čim se probudio, započeo je dan gricnuvši tatu i mamu za rep. Njima se to nikako nije svidjelo i nisu bili raspoloženi za takvu vrstu igre. Micek je odmah odjurio u kuhinju, gdje je gazdarica pripravljala doručak. Odlično, toplo mlijeko i hrana već su ga čekali. Slistivši oboje, vratio se majci koja je zijevala pokušavajući se razbuditi. Odmah mu je priredila dugu jutarnju kupku, umivši ga cijeloga svojim jezikom. Zatim je opet došlo vrijeme za igru. Osvrćući se ne bi li pronašao kakvu igračku, iznenada je iza sebe uočio nešto čupavo. Skočio je, ali mu se to izmaknulo. No bio je odlučan. Uhvatiti taj čupavi novitet. Nastavio je neumorno jurcati u krug, pokušavajući ga se dočepati. Kako mu se naposljetku zavrtjelo u glavi, izgubio je ravnotežu i strovalio se na pod. Majka mu je prišla i osovila ga na šape. To ti je rep, budalice! Koliko god se trudio, nećeš ga moći uhvatiti. Objasnila mu je s osmijehom. On je hvatao svoj rep. Upravo u tom trenutku vani se začula buka. Micek je skočio na prozorsku dasku i baciši pogled zamijetio veliki kamion za selidbu ispred kuće. Potom se oglasilo zvonce na vratima. Odmah je pojurio prema njima i kad ih je gazdarica otvorila, ugledao je dvojicu krupnih muškaraca s užadi prebačenom preko ramena. Nestašni mačić uplašio se novo pridošlih neznanaca. U skladu s mačijom prirodom nije mu bilo drago što nepoznati ljudi ulaze u kuću. Odjurio je i skrio se ispod odignutog poklopca velikog koncertnog klavira. Strah ga je bilo. Gazdarica se uvijek ljutila kad bi tamo uskočio, ali ovoga puta nitko ga nije zamijetio. Odlučio je ne izaći sve dok neugodni stranci ne napuste kuću. Međutim, iznenada ga je progutao mrak. Što se zbilo? Zar je netko spustio poklopac? Zamjaukao je sa strahom. Hej, što se događa? Tko me to zatvorio? Ali nitko ga nije čuo. A on tako uplašen nije imao pojma što učiniti. Potom je osjetio kako se klavir odvaja od poda. Zar je moguće da se miče? Skamenio se od straha. Dvojica neznanaca nosila su klavir prema kamionu za selidbu jer ga je gazda prodao. Kad je kamion krenuo, jadni je Micek konačno shvatio što se događa i stao tužno mjaukati, ali njegov glasić izgubio se u zaglušujućem štropotanju prometa. Nije mogao ni naslutiti što slijedi. Prvi put u životu napuštao je rodnu kuću. I to u klaviru, a unutra je bilo crno kao u rogu. Bio je gladan i osjećao mučninu u trbuščiću. Još gore, trebao je hitno u toalet. Naposljetku, izmorivši se od silnog mjaukanja, utonuo je u san. Nakon tko zna koliko sati provedenih u strahu i gladi, bio je u potpunosti izmožden i spavao satima i satima. Probudio se tek kada se kamion zaustavio, a klavir ponovno odignuo. Evo opet se miče, preplašeno je skočio i odmah se ponadao. Vjerojatno su shvatili da su pogriješili i vratili su me kući. Nažalost, nije bio te sreće. Kada se poklopac klavira ponovno otvorio, pred njim je izronilo bradato muško lice s naočalima. Obojica su ostala iznenađena, ugledavši jedan drugoga. Hej, otkud ti? Uskliknuo je Bradonja, a Mice ga je pogledao očicama razrogačenim od straha. Jadni, izgladnjeli trbuščić sada mu je već opasno kruljio. Tko je taj Bradonja i što će mu učiniti? Gdje je moja mama? Gdje je moj tata? Gdje je gazdarica? Mjaukao je. Iako se bojao, Miceku je Bradonja djelovao kao drag čovjek,
što se uskoro i dokazalo. Nježno je uzeo mačića u naručje, odnio ga u kuhinju i dao mu mlijeka. Potom ga je još počastio komadićima nasjeckanog odreska, mljac. Bradonja je zapravo bio slavni skladatelj koji je otkupio klavir kako bi na njemu skladao nove pjesme. Micek se iznenađeno osvrnuo oko sebe. Ova je kuća bila puno manja od njegova doma. Ubrzo je načuo kako čovjek nekome telefonira. Mislim da je došlo do pogreške, izjavio je i osobi s druge strane linije prepričao Micekovo neočekivano putovanje. Micek je nekoliko dana gostovao u kući tog čuvenog skladatelja. Jednoga dana čuo je zvonce na ulaznim vratima i s oduševljenjem na pragu ugledao svoju gazdaricu. U jednom skoku našao je se u naručju, nakon čega su se zajedno vratili kući. Potom je izgrlio i roditelje, koji su mu jako nedostajali, i obećao im da će ubuduće biti pažljiv u svojim nestašlucima.